Većina ulagatelja pokušava predvidjeti najpovoljniji trenutak na tržištu, ulazeći i izlazeći s tržišta pokušavajući kupiti dionice prije nego im cijena poraste i prodati prije nego im cijena padne. Iskorištavanje tržišta koje je u padu može biti dobra strategija, ali odabir najpogodnijeg vremena za ulaganje ili povlačenje ulaganja vrlo je teško. Ukoliko su ulagatelji vođeni emocijama, skloni su kupnji vrijednosnih papira pri najvišim razinama cijena i prodaji pri najnižim razinama cijene. S obzirom na poteškoće u predviđanju najpovoljnijeg trenutka ulaska ili izlaska s tržišta, najvažnije je ne tempirati tržište, već analizirati podatke koje pružaju gospodarstvo i tržište kako bi se donijele racionalne odluke. Ako se tržištu ostavi dovoljno vremena, uz pravilno upravljanje objektivnim informacijama tijekom vremena, moguće je ostvariti pozitivnu vrijednost ulaganja. U pravilu je najpovoljniji trenutak za ulaganje na tržištu period koji slijedi nakon značajnijeg pada tržišta, ali gotovo je nemoguće pronaći pravo vrijeme za ulazak ili izlazak s tržišta.